Kandidat Saveza za promjene za gradonačelnika Bijeljine sa suprugom i troje djece glasao je na biračkom mjestu u osnovnoj školi Knez Ivo od Cemberije. Kandidat za gradonačelnika koalicije Bijeljina pobjeđuje Zlatko Maksimović svoju građansku dužnost sa suprugom obavio je na biračkom mjestu 0029B129 u Sarajevskoj ulici. Nezavisni kandidat za gradonačelnika Bijeljine Damjan Pajić Micin glasao je na glasačkom mjestu u osnovnoj školi Vuk Karadžić. Ćao, ćao. Kandidat za gradonačelnika Partije Ujedinjenih penzionera Pero Preradović svoju građansku dužnost obavio je na biračkom mjestu na Bogdanovića placu. Predsjednik Srpske radikalne stranke, Srpska u sigurne ruke i nosilac odborničke liste za Skupštinu grada Bijeljina, Dragan Đurđević, glasao je na biračkom mjestu 008 na Bogdanovića placu. Dragan. Predsjednik gradskog odbora SNSD-a Bijeljina Nedeljko Ćorić i nosilac odborničke liste SNSD-a za Skupštinu grada Bijeljina glasao je na biračkom mjestu u ulici Raje Baničića.